prvom slučaju riječ je o natječaju iz takozvane vinske omotnice, a u drugom slučaju riječ je o natječaju koji se financira iz programa ruralnog razvoja. I uz tog češća je noštano po ministarstvu ili to sve što su počešljali? Ja to ne mogu naravno ni osporiti ni potvrditi. Riječ je o istrazi i moramo pričekati rezultate istrage. Što se tiče prvog natječaja, riječ je o natječaju iz 2020. godine, kad je poljoprivredno gospodarstvo o kojem je riječ dobilo sredstva, a kad govorimo o drugom natječaju, riječ je o investicijskom natječaju koji je objavljen prošle godine i za koje je gospodarstvo dobilo odluku odbijanja. Možda se nismo razumjeli, osim USKOK je vjerojatno Češljev slučaj Tolušić. Da li se još neki slučajevi ili još nekakve ugovori tamo Češljev po vašem ministarstvu? Ovdje je riječ o istrazi koju je pokrenuo Ured europskog javnog tužitelja, s obzirom da je riječ o natječajima koji se sufinanciraju putem europskih poljoprivrednih fondova. Ne bih mogla komentirati istrage koje su u tijeku. Reći ću naravno da je ministarstvo koje upravlja sa milijardama što fondova, što sredstava iz državnih proračuna, često podloženo različitim upitima, predstavkama, da je naša zadaća na te upite odgovarati i isto tako svojim radnjama dokazivati da se sustav unaprjeđuje, da radi ispravno i da su svi jednaki pred zakonom. Spominje se da je uz gospodina Tolušića uhićen jedan aktualni dužnosnik u Ministarstvu poljoprivrede. O kome se radi, je li se radi, jeste vi kao ministar ste dobili informaciju o tome da je uhićen jedan vaš kolega? Znači, nije riječ o dužnosniku. Informacija da je riječ o aktualnom dužnosniku je pogrešna, a koliko ja vidim, informacija da je riječ o državnom službeniku iz područnog ureda Virovitice je točna. Dobro, tad građani baš ne razumiju vinske ove one, je li problematičan samo Tolušićev ugovor u toj omotnici, u tom natječaju ili ih ima još? Pa morat ćemo pričekati rezultate istrage, kao što sam rekla, generalno ministarstvo koje upravlja tolikim sredstvima, fondovima, potporama različitih vrsta, stalno treba dokazivati da sustav se unaprjeđuje, da radi ispravno, da su svi jednaki pred zakonom. Naravno da u tom procesu dođe i do različitih upita, da dođe do različitih postupaka. Je li bilo upita o još nekom ko je dobio novac? Vezano za vinsku omotnicu. Pa vezano za različite natječaje mi imamo jako puno upita. Od USKOK-a? Od USKOK-a. Evo, neću dalje komentirati. Kad je riječ o istragama, ne bih to komentirala. Mi odgovaramo na brojne upite, bilo iz sustava javne uprave, bilo neformalno, bilo na upite medija, bilo zbog predstavki građana. Nastojimo svaku obraditi. Je li gospodin Tolušić s vama pokušavao ili uspio komunicirati u vremenu u kojem ste vi bili ministrica osobno? Ne bih komentirala istrage u tijeku. Tijekom protekle 2-3 godine nekoliko puta sam imala prilike razgovarati sa gospodinom Tolušićem. Što se tiče mog posla, ja dobivam različite upite, imam različite kontakte. Nekad neke kontakte ili razgovore mogu ili ne moram doživjeti kao pritiske. Moje je postupati ispravno. Ja vas nisam pitao za pritiske, vi ste sami spomenuli pritiske. Znači li to da je gospodin Tolušić želio s vama razgovarati o ovim projektima s kojih je danas uhićen? Dakle, rekla sam da, generalno sam rekla da se imam različite kontakte, potvrdila sam da sam tijekom posljednje 3 godine u kojima obnašam ovu dužnost ministrice nekoliko puta imala i kontakt sa gospodinom Tolušićem, a što se tiče konkretnog slučaja, istraga je u tijeku. Načelno sam govorila da naravno neke kontakte ili doživljaje, ne referirajući se na ovaj slučaj, možemo doživljavati kao pritiske, svi mi dužnici, naše postupati ispravno. Jeste li to doživjeli kao pritisak onda? Tu njegovu komunikaciju sam? Nemam komentara na ovaj konkretni slučaj, istraga je u tijeku, mogu samo reći kad govorimo o posljednjem natječaju, da je donesena odluka o odbijanju. Što se tiče prethodnog natječaja, mi smo i njega dodatno provjeravali. Odbijanju čega? O odbijanju zahtjeva za potporu. A još je Tolušićevo? Ne, molim. On je tražio još neku potporu. Na početku sam rekla da je, koliko mogu primijetiti iz medija, riječ o dva naša natječaja. Prvi je
takozvana vinska omotnica, natječaj kojim se financirala vinarija u kojem je donesena odluka o prihvaćanju projekta, a drugi je natječaj za sadnju vinograda iz drugog fonda koji se sufinancira iz drugog fonda i u tom slučaju je donesena nakon provjere procedura odluka o odbijanju. Imate li vi saznanje da je gospodin Tolušić mimo vas pokušao utjecati na rasplet ovog drugog natječaja? Istraga je u tijeku, pa ćemo pričekati rezultate istraga. Generalno, moja je dužnost, s obzirom da nastojim graditi povjerenje u ovaj sustav, a to nije lako, kad god dobijem određenu informaciju, bilo da se pročitala u medijima, bilo da je do mene došla pisanim ili usmenim putem, ja se doista trudim nju provjeriti. Jer je to sada jedna od zadaća nas kao sustava neophodna da bismo gradili povjerenje i da bismo uspješno uvjeravali javnost da su svi pred zakonom jednaki. Jeste li vi u cijelom ovom razdoblju, u bilo kojem trenutku ili na bilo koji način, prijavili da osjećate pritisak s bilo čije strane, pa tako i od Tolušića? Vezano za bilo koji tako postupak. Tako je, projekt. Dakle, ja sam rekla da mi svi možemo osjetiti nešto kao pritisak ili ne osjetiti. Moje, ako mi se učini da nešto nije u potpunosti pravilno, ako mi se samo to učini, nastojati provjeriti, kontaktirati službena tijela i ja to prilično uporno radim, pritom i krenem od onih koji su u Ministarstvu poljoprivrede zaduženi za takvo što, to su samostalna služba za akreditaciju i samostalna služba za unutarnju reviziju.